Trudnice i poniznost ne mogu se mjeriti. Omjer. I stvarno iskreno, kaže, imate ljudi stvarno koji verglaju, brate, poniznost, nema šanse da je nađeš u tom čovjeku. A verbalno trudnice. A ona ta osoba i možda ne voli, ali ima nešto, i mi to ne shvaćamo danas kršćani, da je poniznost najveća molitva. Mi smo stvarno sve stavili ono što je vidljivo. Sjedim u klupi, evo preko zrnaca, idem preko prstiju kod zrca, namisli sam, čitam, poslužujem kod oltara, dajem milostinju, redovinu. I mi mislimo da je to kršćanstvo. Ne, gledajući stvarno Isusa i povijest biranja koje on ljude bira, poniznost. Poniznost je tebe svega i u svećeništvu, i u obiteljskom životu, i vjerničkom životu. Zato evo, mi smo to svećenici vidjeli. Mi to isto više cijenimo. A realno mogu reći, znate ko najviše svećenike ranije, iskreno sam to mogu reći. Ateistima nema. Najviše su svećenike radili ljudi koji najviše vole, a nemaju poniznost. A najviše su svećenike ljubili ljudi koji imaju poniznost. Ohol čovjek, ako ćemo realno prevesti, ne može ni dobro voljeti. Je da može oci da bi volio. Evo, zato možete i mi sami da razmišljati o daru poniznosti, koji je najmanje cijenjen kao dan kršćanstva. I najmanje s onom po njemu govori u svakodnevnom životu. Ma mi smo to ljudi, bili svećenici. Možda vi govorite što hoćete i mi svećenici nemamo poniznosti. A tamo sad neki čet, neka grupa gdje su žene općenito u nekoj molitvenoj grupi. Ja to poštujem. A testiraj poniznost. Čovječe, Bož sačuvaj, postane... A to je svaki dan. Dar poniznosti. Biti ponizan. Potom je Gospod velika. Zato Bog kaže u tom čitanju, ko je ponizan, daći mu oružje. Zaštitit ću ga. A ko je ohol, nema oružja, uzet ću sve što ima. Da će se pokazati njegovo pravo lice. Osamotit će se čovjek, nažalost. Ohol čovjek će lakše izložiti sramoti. A svaki dan može biti sramoćen. Svaki dan. Pogotovo danas u ovom stoljeću. Nema više čovječe to da ti grijeh ostane, kaže, Bog mi oprostio. Ja, ali su i ljudi. Danas, kažu na internetu, kad te jednom zabilježi, ti si to radi. Forever. Zauvijek. Ja vidimo kakva je svijest čovjeka. Ne oprašta čovjek. Čovjek ne oprašta. Ratni zločinac je zauvijek. Nema šanse da danas neko rekne za ratnog zločinca, čovjek se je pokajao. On je zauvijek ratni zločinac. Danas da Krista umere na križu, on bi zauvijek bio razvodnik. Nikad ne svijetac u svijetu. Evo i Stepinac. Još nije svijet. To je takvo vrijeme nažalost došlo. Jer će se zapravo za sveca tražiti anđeli. Neće više biti na zemlji mogućeni svijeti, nema šanse. Jer nema među ljudima ti koji su bez manje. Trebaš anđelu, nema da ih proglasi na svijeti. Jer čovjek neće naći. Sve će se teže moći naći među ljudima svijetost.